Esselamu alaikum, poštovani slušaoci, na talasima smo Radija Fatih, Radija Islamske zajednice u Crnoj Gori. Danas je 14. septembar 2021. godine, odnosno 7. safer 1443. godine po Hidžri. Vi slušate naš popodnevni program, a danas sa nama u studiju je Hafiz Sulejman Efendija Bugari. Danas nastavljamo emisiju Razgovori sa Hafizom nakon jedne ljetnje pauze. Ponovo pokrećemo naše razgovore sa Hafizom. Danas u ovom terminu, ali to će biti narednih utoraka u 14 sati kako smo to i ranije imali praksu da radimo. Zato zbog današnje emisije sa Hafizom Sulejmanom Efendijom Bugarijem pomjerit ćemo i naš centralni info u 15 časova. On će biti emitovan nakon emisije. A na svakom početku, Hafize, kada započinjemo neki skup, neki razgovor, praksa nas muslimana jeste da zatražimo zaštitu od Allaha Dželešanuhu, da počnemo sa jednim lijepim nijetom. A za danas smo pripremili temu Zaštitimo se dobrim djelom. Dakle, suština svakog čovjeka, ono za čim žudi i šta traži, jeste da bude zaštićen, da se odbrani od izazova, da se odbrani od savremenih metoda, izazova sami, najblaže rečeno. I možda najbolji način zaštite jeste upravo zaštita dobrim djelom. Da ne bih ulazio u čitavu tematiku, prepustit ću riječ vama da nam nešto više o tome kažete. Hvala, dragi kolega Mensure. Radujem se ponovo što se srećamo i što nam je omogućeno da možemo da nastavljamo druženja preko Radija Talasa, Radija Fatih. Hvala gospodaru na blagodatima, vidljivim i nevidljivim, kojima nas časti, da li to mi zaslužili ili ne. Hvala gospodaru što je dao slobodu čovjeku da bira šta zapravo želi da radi ili da ne radi. Zar ima onih koji stvarno neće da rade? Ima ih. A ima i onih koji rade, ali ubiše se od dosade. Ne znaju šta će. Dakle, ova tema koju želim da podijelim zajedno sa vama upravo je po meni najbitnija tema, to sam otkrio friško, za razumijevanje svega onoga što nam se dešava u nama samima i oko nas. Jer mi često se pitamo zbog čega sam to uradio. Zašto sam to uradio? A zašto mi se ovo desilo? Ili kad je drugi upita zbog čega on to radi, što mu to treba, pa otkud mu to, pa što će mu to i tako dalje. Naravno, nakon zahvale gospodaru svjetova, zahvala i salavat, dakle, ide poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na dobričinu, dakle, svijeta, dakle, na njegovu časnu porodicu, plemeneta sahabe i na sve one koji štite sebe i druge dobrim djelima. Rekli smo malo prije da je čovjeku data sloboda da on radi šta god hoće. Zato ima dokaz u Kur'anu. Gospodar kaže, i amelu ma šetum, radite šta god hoćete. U drugom ajetu kul kullun ja'malu ala shakilatih, reci, svako radi po svojoj naravi. Kada bismo analizirali samo djelo i mogućnosti koje su otvorene dobrim djelima da ostvarimo ono što nam treba, kao nešto najvrijednije što možemo imati sa sobom, ne samo na ovom, nego i na budućem svijetu, vratit ćemo se opet na djelo, samo djelo. Mi često ne razumijemo naš ljudski postupak i malo razmišljamo o postupcima našim i o značenju postupaka naših, o utjecaju postupaka, o posljedicama samih postupaka. Nadam se da ćemo zajedno ovu temu da je onako ono detaljno razložimo, a nikada nema kraja ovakvih tema. Kad sam pogledao ajete u Božjoj knjizi, posljednjoj Kur'anu, uzvišenom,
koliko se upotrebljava riječ raditi, rad i tako dalje, nekako na osnovu toga sam skonto i razumio i shvatio da od djela zavisi sve u našem životu. Zato, da podsjetim sebe i vas, imaju tri stvari u Kur'anu koje idu jedno s drugim, nikada se ne odvajaju. Prva stvar, pokornost gospodaru svjetova, Allahu i poslaniku. Poslušnost Allahu i poslaniku, ove stvari se ne odvajaju nikako. Dakle, moraš biti pokoran Allahu, ako nisi poslaniku, ništa. Čaba tvoje dijela, ništa, ništa. To je prva stvar. Druga stvar je davanje, onaj, klanjanje namaza, obavljanje, dakle, propisa Božije namaza, konkretno, i davanje zekijata, milostinje, misliti za drugog, human, biti human. Dakle, ove dvije stvari se ne odvajaju. Moraš ti klanjati ako hoćeš, a ne daješ zekijat. Nemaš brigu za drugog, da mu pomogneš, da mu olakšaš život, to znači od tvog namaza nema ništa. I treća stvar, gdje idu dvije stvari zajedno, ali se ne odvajaju i ne mogu jedna bez druge, a to je vjerovanje i djelovanje. Dakle, vjerovanje i djelovanje. Zato često kroz Kur'an, inna ladina amanu wa amilu salihat, doista oni koji vjeruju i dobronamjerno djeluju. Ova riječ dobronamjerno, to sam namjerno preveo, zato što sama riječ u arapskom jeziku amel podrazumijeva se namjerno. Dakle, da li pozitivno ili negativno djelo. Zato što ima i takvi koji namjerno rade ili jedno ili drugo. E sada, da vidimo na početku kakve su sve nagrade koje zapravo čovjek dobija samim djelom. Prije toga, ne zaboravimo dobro, draga plemenita dušo, brate, sestro. Mi imamo nekoliko načina djelovanja svakodnevno, od trenutka kad se probudimo. Imamo 5-6 vrsta djelovanja, a nismo i svjesni da je to djelo. Gospodar često kroz Kur'an spominje to vam se desilo zato što ste vi vašim rukama to stekli. Znači rukama se radi. Što je rečeno samo rukama? Jel mi radimo samo rukama? Ne, mi radimo i nogama. Mi radimo i očima. Mi radimo i govorom. Mi radimo i mislima. Mi radimo i emocijama, namjerom. Mi radimo i komentarom. Mi radimo i srcem, bićem. Mi radimo i kad ne radimo. Slušaj ovo, mesure. Mi radimo i kad ne radimo. Ovo je interesantan primjer. Kako radimo kad ne radimo? Znači, u vjeri se smatra ovako. Kad si u mogućnosti da nešto uradiš, a nećeš, tebi se piše kao da si uradio loše. Zamisli ovo. Znači, kad ne radiš, ti radiš. To Allah u Kur'anu kaže, stidbila. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh. Labi sama kanu yafa'alun. Oni nisu sprečavali to loše koje se je radilo. Kako je ružno to što su radili. A šta su radili? Pa nisu radili. Ali gospodar im upisuje kao da su radili, jer su bili u mogućnosti da urade, a nisu htjeli. U mogućnosti si da riješiš u zajednici problem bilo koje vrste, u državi, bilo gdje, a nećeš. Ono, destruktivno postupaš. Ne daš da se riješi problem. Ne želiš da podržavaš nešto što je za opće dobro, ti se upisuješ kod gospodara kao onaj koji ne radi. Odnosno, koji radi loše. Nebriga za zajednicu u stvari je saučešništvo u lošem dijelu. Tako je, hvala ti najljepše na ovom objašnjenju. Gledaj, kako sam shvatio na osnovu ajeta da sve negativno što nam se dešava, dragi mesure, sve negativno, svejedno da li personalno ili kao društvo, onaj vidljivo ili nevidljivo, što nam se sviđa i ne sviđa, uzrok tome je upravo naše djelo. Prvo idemo za ovo negativno što nam se dešava. Kasnije ćemo nagradu vidjeti koje su. Idemo prvo negativno. Kaže gospodar u Kur'anu, fa asabahum sejiatu ma amilu. Pogodilo ih je zlo ili pogodila su ih zla koja su radili. Znači,
od dijela našeg kojeg mi radimo, da li je pozitivno ili negativno, da li je iskreno ili neiskreno, od toga gospodar stvara nešto, pozitivno ili negativno. Sad to zovu pozitivna ili negativna energija. Od toga, dakle, od tog samog čina našeg stvara se energija, pozitivna ili negativna. Čak kao potvrda ovome jeste i etimologija riječi energija, mensure, čuo se za riječ energija, jesi, koristimo, jel da? Aha. Energija inače, grčka riječ, znači čin, djelo. Eto odakle dolazi energija, negativna ili pozitivna. Od samog djela, od samog čina, od samog čina. Pazi, brate, sestro, šta činiš? Jer kad činiš loše, negativno, ono što uznemirava drugog, ti sam sebi činiš i onda pita se ko ti to čini. Jok, ti sam sebi nabacaš čine. Dakle, svojim činjenjem. I obično ide ono pitanje šta sam ja Bogu zgriješio, zašto mene ovo... Ja, šta sam ja to skrivio ili skrivali, jel Boga ti baš se pitaš? Jel stvarno se pitaš šta sto ti... Kaže, ni mrava nisam zgazio, a inače čovjeka uznemirio. Inače, kaže, ni mrava nije zgazio. Dakle, ovo je jako bitno. Pogađa ih zlo onoga što su radili. Zato Božji poslanik u svojim dovama, u molitvama svojim znao da mora gospodara, gospodaru moj, zaštiti me od zla djela kojeg sam uradio i kojeg nisam uradio. Čuju od zna djela kojeg sam uradio i kojeg nisam uradio. Znači, ako mi se desilo da u nekom trenutku uradim neko loše djelo, a ja to nisam htio, znam da se od tog djela stvara zlo, pa sačuvaj me od zla tog djela kojeg sam ja uradio. Ovo je prvi dio. A drugi dio, od zla djela kojeg nisam uradio, znači bio si situacija da uradiš, a nisi uradio, od toga se stvara zlo i to zlo te ometa. Tebe i porodicu, i djecu, i komšije, i tako dalje. Ukoliko je tema bitna, moj dragi. Aha. E onda idu također ove nagrade za samo dobro djelo. Zato je jako bitno, brate, sestro, pripazimo dobro. Rekli smo da mi činimo, djelujemo i očima, i srcem, i emocijom, i mislima, i komentarom, i pokretom, i dodirom. Dakle, svim, čim izađeš iz kuće, ti se nalaziš ovdje, šta ti radiš. A možda i sjediš, a prolaznik prođe, a ti vidi ovoga. Eno ga već si mislima pogriješio. Eno onog pakvaranjaka. Eno onaj drogeraš. Eno onaj alkoholičar. Ti već napadaš, ti djeluješ, ali bolesno. Prokreti šeitan, demon, on se raduje kad mi komentarišemo negativno, a ne liječimo. Niti ga odvedemo doktora. Mi fizički, kad se neko razboli, kada padne na ulici, šta mi radimo? Odmah ga stavimo u auto, čak i ako smo poslije nešto važno da uradimo. Napuštamo taj posao, čak ne znamo čovjeka, mi njega stavljamo u auto i vodimo ga doktora. Što? Zato? Dobro djelo je to, valja pomoć, valja olakšat. A kako li je tek kad ne vidimo kakva djela čovjek skriveno radi, kako mu onda tek treba pomoć? Jer on, većina ljudi, gdje će da uče kako da rade? Gdje? Gdje će da uče koliko djelo pozitivno ili negativno utiče na transformaciju bića u pozitivno ili negativno? A vamo znamo, nema čovjeka koji ne želi dobro. Jel da? Vidio? Nema čovjeka koji ne želi dobro. Koji ne želi da bude dobar. Koji ne voli dobrotu. Zašto? Zašto je to njegova priroda? Jer je on to izabrao. On je izabrao dobro. Dobro, brate, sve to kad si izabrala dobro. Zašto, zašto sad izabiraš nešto što je negativno za tebe i za one oko tebe? Kasno pali kod nas u životu mnoge stvari. Od poroka, od ovoga, onoga, kori, pa šta fali? Pa malo, pa nije to puno. Kasnije ne mogu da vjerujem, gledaj šta nam radi. Nemamo šta da jedemo, pa ovo, skroz nas je osiromašio. Što? Koristeći, radeći negativno djelo. Šta to da vidimo najviše utiče? Šta to najviše utiče? Da nestaje to dobro, a da prevladava loše u zajednici. Šta to prouzrokuje? Nek znate da je u pitanju zaborav i nemar prema izvoru dobra. A izvor dobra zna se ko je. Dobar, sa veliko D, to je gospodar svjetova, zato je jedno od njegovih imena dobar. Dobročinitelj, jedno od njegovih imena, gospodar svjetova.
šta još utiče da loše dominira nad dobrim. Pripisivanje tog dobrog sebi, umišljenost dobrim, prigovaranje kada dobro uradimo to djelo. A to je inače osobina prokletog. On se umislio dobrim djelom. E zato je on izabrao loše i on, pošto je izabrao loše, on samo želi loše i želi da ima što više vojske u njegovoj partiji, u njegovoj stranci. A inače, kad malo sagledamo, dobro djelo je svjetlost, nur, a loše je tama, mrak. Znate, ono kad čovjek uradi nešto loše, kaže, ne znam, mrak mi nauči, upravo si. Kako mrak, ba upo dana, on kaže, mrak mi nauči. Kako? Znači, uradio je loše djelo, to loše djelo prouzrokovalo da kopre nam se stavi na vid i on ne vidi. I onda u tom mraku svašta uradi. A u mrak se ulazi u stanje afekta. Jesi čuo za afekat, jesi? Yes. Inače, afekat znači izaći iz sebe, mensure. Afekat znači izaći iz sebe. Kad čovjek izađe iz sebe, onda to nije on. Zato mi kad mi izvini, malo sam to u afektu rekao. Ko se ne oslobađa afekta, ko ne vlada afektom, onda se nemoj pitati zašto se pretvara čovjek u životu. Jer od afekta nastala je i riječ afektacija. A afektacija znači dvoličnost. Pretvaranje. Kada se pomiješa dobro i loše u čovjeku, u zajednici, tada nastupa nejasna slika, opća nejasnoća i nesigurnost, duhovna zamučenost koja rezultira nejednakošću, razilaženjem i nepravednim odnosom u društvu. Baš je plaho nezgodno stanje kada ne znamo šta je dobro, a šta je loše. Ko je ko i šta je šta u životu? Gospodar u jednom ajetu, putokazu 179. iz sure Porodica Imranova, veli, neće Allah ostaviti vjernike u stanju kojem ste sada, dok se ne rastavi loše od dobrog. Aha. Dakle, izaberi, jesi li izabrao zlo ili izabrao loše? A oni koji su između, pa ima i dobro i loše, oni upravo ne znaju, oni će povode se za onim, znaš, ko rade dobro, on se povede sa njim, a još on ne zna šta je dobro. Ili onaj ko radi loše, on se, vidi većina radi loše i on se povede sa njim, i onda on, a inače nije on loš. Inače, pogrešno govori, loši, ono, loši ljudi. Ne, nego loše prolazi kroz njih. Ko će reći javno sad u centru grada da kaže, ja sam taj koji želim loše, ja sam taj koji želim zlo. Niko ne će reći. Odmah bi rekli, ovaj pobjegao iz bolnice, ili tako odmah bi rekli, ovo je nešto sa njim nije u redu. Dakle, da bi se rastali od lošeg, moramo na prvom mjestu jesti dobro. Čuj sad ovo, kakve sad ima jelo? Zato što mi inače ne vodimo računa o onome čime sve čovjek jede. Čovjek ima dvoja usta. Ova duhovna i materijalna. Ova materijalna obezbjeđuje me i dobro, jel da jedemo, znaš, kao i sve na vrijeme, navaka čak i ako zakasnimo, opet, znaš, stignemo mi, jel da, uvijek usta su nam otvorna za to. Aha, a šta je sa ustima duše? Znaš li da i dušom jedeš? I mislima se doručkuje, mensure, pazi kakav ti, pazi, i mislima se jede, pazi kakav ti je doručak. I ručak, i marinda, i popodne, jelo, i grickalice, pazi kakav ti je doručak, ručak, večera, grickalice. Znači šta grickaš? Mi često s kahvama grickamo po čašću drugog. Čuje ovo grickamo čast, znaš ono, i svi ideš tada kao nebo, jel bogati to, maš misli to, jel u što se nagrickamo svašta nešta, nagrickamo se mesa brata svoga, a? Aluzija na ono, kako možeš da radiš nešto protiv tvoga brata? Aha, hajmo da ovdje uspoču spomenuti jedan dokaz da se jede i mislima.
ili glavom, kako hoćete. E, jednom prilikom Boži poslanik rekao ashabima, stidite se Allaha istinskim stidom. Prisutni su prijatelji Božijeg poslanika, ashabi, iznenadili, rekli su, Boži poslanče, pa mi se stidimo Allaha, kaže Boži poslanik. Rekao sam istinskim stidom, znači pravim stidom. Pa reci nam, koji je to pravi stid? Kaže, pravi istinski stid je da vodite računa šta unosite u vašim glavama i šta unosite u vaše stomake. Čuj ovo, molim te. Čuj, brate moj, sestro, slušaj. Znači, pazi šta unosiš, šta mi od interneta i informacija i bezbroj dezinformacija, šta mi unosimo gledajući na mobitel, slušajući onaj dnevnik, slušajući, dakle, onaj, stranice milion, pa novine, pa ovo ono, šta sve mi trpamo u glavama, pa nije ni čudoma da nam je glava na glavi. Čuj da nam je glava na glavi, da nam je glava tu na mjestu gdje jest. Dakle, ne mogu više da izdržim, ovolika mi glava, pa inače koliko ti jest. A šta ti bi, kako si je uveličio toliko? Zašto svašta trpaš u glavu? Znači, pazite šta trpate u vašim glavama i u vašim stomacima. Ne vodimo računa šta jedemo. Znaš kad počnemo da vodimo računa? Kad se razbolimo, kad doktor kaže nemojte slučajno više jesti to i to. Nemojte, za vas je ovo haram, što mi rekao sa zabranjeno jest. Nemoj da ti naumpadne i to baš ti se zabranje ono što najviše voliš. I onda nekako, joj, izvini, stad, ništa bez, izvini, ne mogu ja to. Da, ja to što feliš, to se radikalno, co to zabranjuje se. Ne mogu, doktor mi je rekao, ne smiješ to. Aha, kad dođe i kad upitaš zdravlje, to je tad vodiš, sad ću ono sad, ali kasno nekako, jel da? Ne navakat. Zato je, da bi se rastali od lošeg, od zlih dijela, od zla, zbog dijela koje činimo, moramo na prvo mjesto da budemo će šta jedemo. Jedemo li dobro ili ne jedemo? A dobro je sve ono što je dozvoljeno. A dakle, sve što jede, a zabranjeno je, zapamti. Sam sebi naručio problem. Poroci, djeci i razvitak djeteta i milion bolesti danas koje su prisutne. Zato je gospodar u suri Mu'minun, vjernici, u 51. putokazu, kaže, kulu mina tajibati, wa maru sariha, jedite sve ono što je dobro i radite dobro djelo. Čijemo mesure? Radite dobro djelo. Znači, jedeš. Čak i ono što je dobro čisto, a ne radiš dobra djela, ti si otvoren da se zatruje čak i ono što je spojio. Zato su dobrim djelima ti brišeš ono negativno koje te se desilo da uradiš i nesvjesno. Zato Boži poslanik rekao sallallahu alejhi ve sellem, od njega se prenosi da je rekao, kada neko od vas uradi loše djelo, nek se pokaje, uvidio nek se pokaje i nek uradi dobro djelo, pa će to dobro djelo izbrisati šta? Ono loše. To loše. Izbrisat ćeš i zlo koje ti se mogu desiti zbog tog loše kojeg si učinio ili učinila. Dakle, nema šanse da možemo misliti, gledati, čuti, govoriti i činiti dobro ako se ne hranimo lijepim, dobrim. To znači i dušom i tijelom. Učime se sve, hranimo sada. I organska je hrana, ali organski se ne mogu, jel tako kažu, Nesure? Yes. Kaže njega, ne mogu organski, čuj ovo, a organsku hranu jedemo, nekako apsurd, čuj ovo, organski ga ne mogu. Nisam uznao, ti je bio uzrok, i slušalci su bili uzrok da ovako razgovaramo, jer razgovor, nam potreba razgovor, brate moj. Dakle, učitelj svijeta, Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, neka je Allahu mir i spas na njega. Veli, Allah je dobar i voli dobro. Allah je lijep i voli ljepotu. A, šta ti voliš, brate? Ako voliš dobro, pa onda radi dobro. Ne se, kad ja volim vjeru, dobro. A dobra djela? Što mi se ovo dešava, otkud, pa ja vjerujem, pa vjeruješ ti, ali ne djeluješ još. A svaka čast, stvarno vjeruješ, ja vidim da vjeruješ i vidim po tebe, redovan si, ali ne djeluješ u životu, ne djeluješ na pijaci, dakle s komšijom u ulici, kod doktora, gdje god da se, ne djeluješ, ili djeluješ, ali bolesno, ljudi bježe od tebe. Dobro, naravno, ne možemo reći da ljudi ne govore lijepo, ne pišu lijepo, ne grade lijepe, a lijepe zgrada, ma, lijepi telefoni, lijepi mobiteli. I to mi vidimo svakodnevno. Međutim,
zašto nas to lijepo onda ne štiti od lošeg koje dominira? Evo je pitanje pravo. Dakle, ako već radimo dobro djelo, evo svak se, humanije, ja volim pomoć, ja uživam da pomognem i tako dalje. U redu. A zašto nas inače to dobro djelo ne štiti od zla, od remećenja, od depresije, od stresa, od agresije, svega onoga što remeti? Od anksioznosti, da ne nabravim ove sve bolesti, a? Zbog čega? Zbog nijeta. To znači namjera je u pitanju da vidimo zbog čega ti to radiš. Da li želiš dobrim djelom da zarobljavaš ili jedva čekaš da se fališ gdje god stigneš? Zašto kad lijepo i dobro djelo stvarno štiti i čuva pojedinca i zajednicu od svake nedaće i bolesti? Sjetimo se one trojke, one trojice u pećini koji su se oslobodili dobrim djelima. Čuj, dobro djelo oslobađa. U čemu je problem da vidimo, sam si odgovorio malo prije, hvala ti Mesure, u namjeri. Dobro djelo je nekako danas pojeftinilo, izgubilo snagu, jer se debelo naplaćuje i pripisuje sebi. Također, dobrim djelom se umišljava, uzvisuje, dokazuje, podcjenjuje, zarobljava i prigovara. Ovakvo djelo, zapamtimo dobro, je izloženo lopovluku, nasilju, svađi, mržnji, netrpeljivosti i što je najgore škrtosti, jer nije urađeno radi gospodara svjetova. Što god se učini iz neke druge pobude, a ne radi jednog jedinog, to sigurno nije dobro i ne prima se. Zato je poslanik rekao, Allah je dobar i ne prima osim dobro. A koje je to dobro? Oslobođeno od nas. O, kako je slatko, kad uradiš ne očekuješ ništa. A mi, Boga mi, šta sam ja sve njima uradio? Šta sam ja njoj sve uradila? A oni meni ni fala, jel Boga, ti vidite se očekivo i fala. Juk! Gospodar kaže za one koji rade dobro djelo, innama nut'imukum li vejhi llah, la nuridu minkum jazaa'a wala shukura. Mi vas hranimo, pomažemo, podržavamo vas, samo radi Allahu zadovoljstva. Ne očekujemo od vas niti hvalu, niti zahvalu, niti ništa. Je li to Hafize, ona skupina za koju Allah Dželešanuhu u Kur'an i Kerimu kaže, a danas će djela vaša biti poništena? Pa to će, o, hvala ti, to će biti pred kraj ove emisije. Da se vratimo. Braćo i sestre, drage plemenite duše, nemojmo činiti dobro da bismo bili dobro i osjećali se dobro. I to je neka vrsta skrivene sebičnosti. Bolje je za nas da činimo dobro da bi zadovoljili dobrog. A to je gospodar svjetova, Allah, jedan jedini. To je dobro koje oživljava, oslobađa, uvezuje, spaja, usmjerava, osigurava i spašava. Štiti! Šta je to što najviše dominira danas u svijetu? Ovo sam spominjao u nekoliko mjesta gdje sam bio, želio sam i na radiju da bude zabilježeno. Četiri bolesti koje haraju danas svijetom, a to je zloba, poroci, izdaja i nesreća. Evo, ove četiri bolesti haraju svijetom, bez obzira na njihov nivo profesije i školstva i diplomatije. Zašto? Zato što nisu se osigurali dobrim djelom. Ne rade stvari kojima će se štititi upravo od ovih svih bolesti. A Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao u hadisu, dobro djelo štiti vjernika od, čuje ovo Mensure, štiti vjernika od zlobe, poroka, izdaje i nesreće. Eto odgovora. Opet dobro djelo. Prekontrolišimo svoja djela i djelovanja. Obratimo pažnju na riječi gospodara svjetova. El mu'mina. Jedno od imena Božje je el mu'min. Onaj koji osigurava. Znači, gdje ti osiguranje? Za auto imaš osiguranje. Gdje ti osiguranje za duh? Za biće tvoje? Gdje je osiguranje? Zapamti, on, jedan jedini. A za auto znamo gdje je osiguranje, ali da? Točno znamo gdje je osigurano, gdje ti je osigurano i gdje ti je servis, veliki, mali, srednji i tako da, sve to znamo, jel da? A gdje ti je osiguranje za biće, za duh, za duhovnu stranu tvoju, za drugu stranu tvoga bića? Za vječnost. Naravno. Jel da, sve imam,
ali ništa nije ostvario. Pazi, sve sam ostvario, ali se osjećam neostvaren kao čovjek. A inače sve ostvario drugo. Sve je postigo. Odnosno sve je stigo, ali nije ništa postigo. Zato što nosi u svom biću loše, zlo, nepravdu, loše djelo prema drugom, prema gospodaru svjetova, prema komši, prema drugom i drugačijem. To nosi sa sobom. I taj, zato on teret nosi sa sobom. Zato gospodar kaže, وَقَدْ حَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمَا. Izgubio je, propao je, neostvaren je onaj ko radi zlo, ko radi nepravdu, ko nepravedno postupa, odnosno ko nosi breme zla. A zlo je loša misao prema bratu i sestri. Čim ti lošu misao nosiš sa sobom, ti nikad ne možeš se ostvariti. Dakle, kogod nosi breme zločina bilo koje vrste, nedjela, bit će izgubljen, neostvaren. A dalje kaže, a onaj ko bude radio dobra djela, a vjeruje, ne treba da strahuje da će biti prevaren ili lišen svoje zasluge. Oh. Komentatori Kur'ana tumače ovaj ajet interesantno ovako. Neka onaj ko čini dobra djela ne strahuje da će činiti nepravdu, nasilje i da će mu neko učiniti nepravdu i nasilje. I nek ne strepi od uskraćivanja na ovom i onom svijetu. To znači, radiš dobro djelo, iskreno, ne očekujući ništa, osim zadovoljstvo Božje, nemoj se bojati da će biti išta uskraćeno na oba svijeta. Čak drugo tumačenje ovoga ide, nek ne strahuje od teške probave, jer da i danas jedan od velikih problema je to teška probava, jede ne mogu odmah povratim, ne mogu, ne znam šta mi je, nekako što želu da mi nešto slabo, ona probava radi, dobro, medicinski riješeno, kao sve uredo, a ti opet nemaš probavu, zašto? Pa dobro, ima i duhovna probava. Kaže, ne mogu da ga svarim, jel da ima ovo menstruo u životu, a? Ba jel da ću, a gdje se to vari, Boga, znači širpa ti nije dobra, a nije jaka, pa zato ga ne može svariti. Dakle, drugo tumače, neka ne strahuje od teške probave, fizičke i duhovne. Dobrim dijelom će lakše svariti ono što je nenamjerno unio nečisto u stomak ili nešto uradio. I sigurno će lakše svariti sve neugodno i nejasno u svom okruženju. E sad, da završimo onaj, da dođemo do kraja, da bi ostali prostora za razgovor, dijalog i pitanja ako bude kakvih. Brate, sestro, dobrim dijelom dobijaš ljepotu i dokaz u Kur'anu ima. Ljepotu. Dobrim dijelom raskrčavaš put duši, dokaz u Kur'anu. Dobrim dijelom dobijaš ljubav, nek znaš razlog zašto fali ljubavi, što nema dobrog dijela, čistog, slobodnog. Dalje, dobrim dijelom dobijemo slobodu od zlobe, i to u Kur'anu Božijeg se spominje. Dobijamo snagu, osobinu da budemo pravični, makar bilo protiv nas. Dobrim dijelom dobijamo konstantnu nagradu. Dobrim dijelom dobijamo prisutnost, da smo dušom prisutni, da smo tu. Ako nemamo ovoga, onda naravno radimo loša djela. A nekada se dešava da čovjek radi dobra djela i najednom nešto slabo zaštiće što, zato što ima neka loša djela koja radi i ona poništavaju. Gospodar često kroz Kur'an kaže, hoće da vas obavijestim onima koji ništa neće imati od dobrih djela. Znači, gubitnici djela. Zašto? Zato što rade dobra djela, ali na negativan način, osjećaje. Ovako izgleda da je lijepo. Stvarno napravio džamiju, ovo, ono, sve to ne izgleda dobro. A namjera mu je bila loša i onda ta loša namjera kvari to djelo i onda nema štit, nema zaštitu. Slomiše se radeći, a još misle da fantastično rade. To je teško. I ovo, mnogi se zaljube u ta svoja dobra djela i šejtan im to uljepša i počne da maltretiraju druge koji to ne rade. I kaže Allah, fahum ja mahun, oni su slijepi. Oni slijepi tumaraju. I ovim ajetom završavam. Poznati ajet posebno.
svima i oni koji uče kratke sure na pamet. Sura Zilzal, "Ome ja'mal mithqala dharratin khayran yara, ome ja'mal mithqala dharratin sharran yara." Kogod radi loše djelo, odnosno dobro djelo, koliko trun, kaže gospodar, vidjet će ga. Aha. A suprotno, kogod radi loše djelo, koliko trun, vidjet će ga. Aha. Vidjet ćeš ga i ovdje kao posljedicu, zato što si uradio, kao nagradu, zato što si uradio dobro djelo, vidjet ćeš ga odmah. Evo, evo kad znam, vidio se, ovo je nagrada zbog što si uradio, to i to. A vidjet ćeš i šamar, zbog toga što si uradio na pogrešan način, sa pogrešnom namjerom i željom, i zato, evo ti ovdje će ga vidjeti odmah. Zato, hajmo dublje da analiziramo naš odnos prema djelu, ako nam je stalo za bolji život. Ovdje i tamo. Dakle, mi smo našim djelom, našim mislima, rukama, emocijama, komentarima, pogledom, slušanjem, mi radimo i naručujemo jedno ili drugo. Birajmo dobro, ostanimo dobro. Molim dobrog svevišnjeg da nas njegovo dobro prati gdje god da smo i da nas dobrota štiti i dobra djela štite od svega onoga što pokušava da izađemo iz ljudskosti, iz prirode, i molim ga da nas na tom putu podrži i sačuva nas od zlih djela koji remete život na oba svijeta. Hafize, spomenuli ste u jednom dijelu govora vjerovanje i djelovanje. Negdje sam pročitao da kaže se da kada bi mi danas vidjeli ashabe Allahovog poslanika, da ih selam doslovno piše, pitali bismo se zbog njihovih dobrih djela i vjerovanja u dobro i gledanje svijeta dobrim, pitali bismo se da li su oni normalni. A kada bi oni nas vidjeli, pitali bi se da li smo uopšte sljedbenici puta dobra. E sada, ljudi često zaboravljaju da je djelovanje ono zbog čega će ulaziti u džennet. Da nije samo dovoljno sjediti i misliti dobro, već je po tom dobrom važno i djelovati. Učiniti dobro djelo koje ćemo naći na dan susreta sa svojim gospodarom. Tako je, dragi brate moji. Dakle, kad bi upoređivali taj odnos, kako su oni izgledali, kako su oni djelovali, šta je njima značilo djelo, mi smo nekako, da nam je da budemo prašina od toga samo. Samo jedan mali dio. Ali ima jedna olakšavajuća okolnost. Boži poslanik je jednom prilikom u društvu ashaba rekao nešto što je baš nekako olakšavajuće za nas u vremenima izazova i kušnji, više neopisivih kušnji, jel da, napada, uvreda, ljaga, izmišljotina i tako dalje. Božim poslaniku gospodar je to sve otkrio, pokazao mu je, dakle, šta će biti do posljednjeg dana na ovom svijetu. I zato je on govorio o svemu tome. Obraća se ashabima, prijateljima, kaže, poželio sam da vidim moje prijatelje. O moju braću zapravo. Kaže, oni se iznenadili, pa zar nismo mi tvoja braća, Boži poslaniče? Jeste, vi ste moji ashabi, prijatelji. Moja braća će doći za vas. Naći će Božju knjigu, Kur'an, napisanu. Neće me vidjeti, a voljeće me. Svako od njih, kad bi mogao da me vidi, dao bi sve što ima, samo da me jednom vidi. Njihovo dobro djelo, čuj sad ovo, ovdje je odgovor, njihovo dobro djelo bit će ko vaših 50 dobrih djela. Oni se zanadili, Boži poslanče, je to 50 od nas ili od njih? Kaže, od vas 50. Pa što, Boži poslanče? Vratimo dobro pažnje sada. Kaže, vi sada da biste uradili jedno dobro djelo, imate podršku od svih koji vas okružuju. Hvale vas, bodre vas. A oni neće imati tu podršku. Oni će imati one koji će ih odmagati. Zar nije to tako? Sad živimo vremenu. Jesi budala, gdje će to dat ba? Kako, što će to dat tamo? Ba, gdje ti normalna, gdje će to pomoć tamo? Jesi ti normalna da daš vakup to? Što će ti to, ba, gdje brini vamo? Jedini se ti našao da budeš pošten. E, vidi ovo, znači, odvraće, ne samo da nemaš podršku, nego smatrate budalom ako misliš o drugom da olakšaš, da pomogneš, a da ne očekuješ ništa. E, zbog toga, kaže Boži poslanik, njih sam poželio da vidim.
Dakle, vrijednost tog dobrog dijela, bez obzira na kušnje, dakle, i probleme koje nas okružuju, ali ipak ti omogućuje da uradiš dobro djelo, ako ti već omogući, uradi ga kako treba, da ostane, da ne bude poništeno i da bude štit, osiguranje. E to je. Isto također i primjer hadisa u kom kaže poslanik Muhammed a.s. da kada bi nas zatekao kijametski dan, a u našim rukama se nađe sadnica da je trebamo zasaditi bez obzira što će sudnji dan, odnosno kijametski dan, narednog momenta nastupiti. Dakle, nema odustajanja od činjenja dobrih djela. Toliko posvećenosti prema dobrom djelu čovjek treba gajiti bez obzira i ako nekada ne vidi suštinu tog dobra kojeg čini. E pa ove dvije osobine što idu zajedno, vjerovanje i djelovanje, one su konstantne i to treba biti konstantno. Mi konstantno vjerujemo i djelujemo i dok hodamo i dok spavamo, a ne samo petkom da vjerujemo, a ponedjeljkom da djelujemo. Nego konstantno vjerovanje i konstantno djelovanje ako želimo konstantnu platu, nagradu od gospodara svjetova. Zato gospodar kaže, in ledina amanu, vamilu salihati, falahum ajrun gajru mamnun. Oni koji vjeruju i konstantno, dobronamjerno djeluju, oni imaju konstantnu nagradu, neprekidnu nagradu. A što bi sam sebi uskraćivao, zašto da ti nagrada bude samo vikendom? Dakle, uvijek, konstantno, dobro djelo, ej, dobro djelo činiš i kad si poželio da uradiš, a spriječeno ti da ga uradiš, upisano ti je kao da si ga uradio, tako je u praksi Božjeg poslanika. Kaže Bože poslanik, kad neko naumi da uradi dobro djelo, ali nešto ga je spriječilo da to realizira, upiše mu se kao da je uradio to dobro djelo. A kad neko naumi da uradi dobro djelo, a nije ga uradio, rekao, ma neće, što ću mu ja odgovoriti, nema patra, ja sam ja, njemu se upiše kao da je uradio dobro djelo. Zamislite koja je to nagrada. Na video, i kad ne radiš, ti radiš. Znači, jako je bitno, jako je bitno da dignemo svijest, nivo svijesti o tome. Pazimo, braću i sestre, šta radimo. Jer našim radom pripremamo teren svojoj djeci, budućnosti i zajednici ono što želimo. A pazite šta želite. Jer i to je rad. Hafize, hvala vam na ovom gostovanju. Evo, primaklo se vrijeme kraju emisije, ali eto da i naše slušaoce, hajde da kažemo, častimo i jednom ilahijom koju ćete nam proučiti. E, baš ima jedna kratka, dakle, ilahija, da kratak tekst koji ide u prilog ome o dobrom dijelu. Nekoliko puta sam je ovako ono interpretirao, a evo hoću i sad. Budi s dobrim sve ti dobro, budi s lijepim uvijek ti, budi s jedinim sve ti jedno, okreni se jednom ti, budi s jedinim sve ti jedno, okreni se jednom ti. On te zove kome težiš, koga tražiš, znadeš li? Sve za tijelo našo si, gladan, žedan dušom si. Sve za tijelo našo si, gladan, žedan dušom si. Od srca ti poželi svakom isto ko sebi, to je praksa Resula koja srca otvara. To je praksa Resula koja srca otvara.
Kur'an sunnet slijedimo, jedni druge pazimo, to je uže najjače, oslobađa nedaće. To je uže najjače, oslobađa nedaće. Ovaj svijet, brate moj, ko što vidiš nije tvoj, probudi se sad ovdje, kreni domu vječnome, probudimo se sad ovdje, krenimo domu vječnome. Hafize, hvala vam i na ovoj ilahi, hvala vam na izdvojenom vremenu da se družimo danas. Dragim slušaocima, da poručimo da će naše druženje se nastaviti svakog utorka od 14 sati, da budu uz talase Radija Fatih i da slušaju naše razgovore. Hvala najljepše i tebi, dragi Mensure, što ovako lahko vodiš, i molim gospodara da te vodi onim najljepšim, da susrete s njim. I naravno zahvaljujem se našem dragom Idrizu Nasmijanom koji sve ovo prati, a posebno slušalce i slušateljke koji su izdvojili vrijeme i podijelili ga sa nama. Molim gospodara da nam nadoknadi ovim vremenom.